Dragi moji, vrijeme je da otvoreno popričamo o prvoj najavi za 47. epizodu. Znam da je većina vas tužna, frustrirana, pa čak i duboko zabrinuta nakon onoga što smo vidjeli. Trenutno, svima nam isto pitanje odzvanja u srcima. Hoće li Alija napustiti Džihana zbog pritiska? Najava nam je zaista donijela mnogo teških i zabrinjavajućih trenutaka. Ali, prije nego što potonemo u tu tamu, hajde da se fokusiramo na najbolji trenutak. Trenutak istine, šamar onaj trenutak koji smo čekali tako dugo. Da, Alija je ošamarila Borana. Možemo li odvojiti sekundu da zaista cijenimo tu scenu? Konačno. Nakon svega što joj je Boran priredio, nakon svih manipulacija, okrutnosti i prijetnji, Alija je ustala i rekla: dosta je bilo. Nije mu dozvolila da se izvuče tek tako. Uzvratila je udarac. I iskreno, Boran je taj šamar itekako zaslužio. Predugo ju je mučio. Tim jednim potezom Alija je pokazala i njemu i svima nama da nije slomljena. Jača je nego ikad. Bravo, Alija! Taj šamar znači mnogo više od fizičkog udarca. Ne radi se samo o osveti za njegove okrutne igre. Radi se o tome da Alija vraća svoju moć. Riječ je o njenoj hrabrosti, njenom odbijanju da je kontroliše Boran ili bilo ko drugi. Ona neće dozvoliti da je unište i neće dozvoliti nikome da joj uništi život sa Džihanom. To je Alija koju smo čekali. Boranova najprljavija igra i Džihanova vjera. Vratimo se na trenutak na kraj prošle epizode. Boran je odigrao jednu od svojih najokrutnijih igara do sada. Prvo je Aliju napao užasnim, ponižavajućim riječima, a onda je zgrabio nož. Alija se branila, ali Boran, manipulativna kukavica kakva jeste, prisilio je njenu ruku i namjerno se povrijedio kako bi nju okrivio. Njegov plan je jasan: zarobiti Aliju pravnim problemima i ponovo joj prijetiti onim videom, te iskoristiti Deniza kao oružje da je slomi. Međutim, zaboravio je ključnu stvar. Džihan i Nare su bili tamo. Nare je svojim očima vidjela istinu. Vidjela je kako Boran nasilno odvlači Aliju. Ali iskreno, čak i da nije bilo svjedoka, to za Džihana ništa ne bi promijenilo. Zašto? Zato što Džihan ne vjeruje Aliji zbog dokaza. On joj vjeruje zbog ljubavi. Za njega Alija nije samo žena koja stoji pored njega. Ona je razlog zbog kojeg njegovo srce kuca. Ona je njegov mir nakon oluje. Kada nekoga voliš tako duboko, ne trebaju ti objašnjenja, jednostavno znaš. Džihan je vidio Alijinu bol, njene suze, ali i njenu snagu. On poznaje njenu dušu bolje od bilo koga. Zato, kada Boran pokuša postaviti ovu zamku, sumnja Džihanu nikada neće pasti na pamet. Njegov prvi instinkt nije da preispituje Aliju, već da je zaštiti. To je prava ljubav. Boran se bori lažima, Džihan se bori povjerenjem. I da, Boran je ispao smiješan kada je rekao: sada idi i pokaži video sudu. Džihanova reakcija je bila epska. Te oči, ta vatra, pravi Džihan Albora Zmaj. Ne zaboravimo, bolnica pripada Džihanu. Kamere su svuda, istina će izaći na vidjelo. Čvrsto vjerujem da Alija neće ići u zatvor. Džihan će to riješiti. Analiza strahova i one scene iz najave sada, najbolniji dio, stalne prijetnje. Od prvog dana u toj vili, Alija se suočava sa pritiskom Sadakat Hanim i Borana. Iscrpljena je. Oči su joj pune suza, srce umorno od samostalne borbe. Te prijetnje su je toliko pogodile da joj ni san više nije miran. Dolazimo do ključne scene u najavi. Boran odvodi Deniza, a Alija vrišti u panici. Slušajte me dobro, zaista vjerujem da je to noćna mora, a ne stvarnost. Razmišljajte logično. Da se to dešava u stvarnosti, zar mislite da bi Džihan samo stajao tamo i gledao držeći Aliju? Nema šanse. Trčao bi za Boranom i vratio Deniza svojim rukama. Ta scena je manifestacija Alijinog najvećeg straha, onoga što je progoni iznutra. Riječi Sadakat Hanım da Alija nema izbora i da će joj Boran oduzeti sina su još jedan okrutan emocionalni napad. Sadakat bi se trebala stidjeti. I ona je majka, a žrtvuje Alijinu sreću da bi zaštitila svog sebičnog sina. Zaključak. Hoće li Alija otići? Sve izgleda kao savršena oluja oko Alije. I fanovi se s pravom boje.
Hoće li napustiti Džihana da bi zaštitila dijete? Za mene je odgovor jasan, ne. Alija neće trajno napustiti Džihana. Da, povrijeđena je i uplašena, ali njihova ljubav je jača od svake prijetnje. Sjetite se njihovih obećanja. Zaštitit ću te, zaštitit ću našu ljubav, neću te napustiti, želim da stojiš rame uz rame sa mnom. Ovakva ljubav ne bježi. Ovakva ljubav stoji i bori se. Čak i kad je sve protiv njih, Alija i Džihan iznova biraju jedno drugo. Džihan joj nikada neće dozvoliti da se sama suoči s ovim. Čak i ako Alija napravi neki drastičan potez, to će biti samo privremena taktika da zaštiti Deniza i Džihana, nikada trajni odlazak. Ona je duša ove priče. Vjerujem da će uraditi nešto hrabro što će uništiti planove Borana i Sadakat. Zato vas molim, prijatelji moji, ne gubite nadu. Tama dolazi, ali nikad ne ostaje zauvijek. U ovoj priči Boran i Sadakat su tama, a Alija i Džihan su svjetlo. Svjetlo uvijek pobjeđuje. Njihova ljubav je preživjela i gore oluje. Preživjet će i ovo.